Imam jedan opaki trening iza sebe, umoran sam, posebno u ovom dijelu oko trupa, osjećam napetost u ovom dijelu leđa. Želim se malo zapravo regenerirati za idući dan. Ono što ću napraviti, stegnut ću mišiće psoasa i lijevi i desni psoas. To su zapravo jedni mišići dubinsko polaženi u našem trupu i odgovorno si da usporno stojimo. Ovo je zračnica od mountain bike-a koja je bila probušena, razrezao sam na pola. Ovo je karimat koji sam presavinuo nekoliko puta da bi zapravo bilo ugodno za koljeno. Sada ćemo zavezati nadkoljeničnu kost sa podkoljeničnom. Podignem lijevu ruku i idemo. Pokušamo rastegnuti ovu elastiku. Držimo ovo barem minutu i potom ponovimo na drugu nogu. Preporučam je triatloncima, početnicima, svima onima koji osjetite malo napetost u donjem dijelu leđa, a zapravo trčali ste, vozili ste bicikl, plivali ste ili što već.